Danas ću vam otkriti jednostavnu prihranu koju koristim za svoje biljke, posebno za rajčice, paprike i krastavce, jer ti plodovi zahtijevaju dodatnu pažnju kako se bliži vrijeme berbe. Ova prirodna otopina koju primjenjujemo već godinama rezultira izuzetno velikim i kvalitetnim plodovima. Također, važno je istaknuti da prihrana pomaže u održavanju plodnosti tla, nadoknađujući izgubljene minerale i unapređujući strukturu tla. Za pripremu otopine pomiješati jednu žlicu drvenog pepela u pola litre tople vode. Drveni pepel obiluje mineralima poput kalija, fosfora, kalcija i magnezija, što je ključni za rast i razvoj biljaka, te poboljšava pH vrijednost tla i kontrolira štetnike i bolesti. Dodajte jednu žlicu jogurta u smjesu. Jogurt sadrži korisne bakterije koje poboljšavaju zdravlje korijena i povećavaju otpornost na bolesti, te dušik i fosfor koji pridonose rastu i razvoju biljaka. Dobro pomiješajte smjesu i po potrebi je procijedite te razredite sa dodatnom litrom vode. Ova kombinacija čini izvrsnu prihranu za sve biljke. Preporučujem zalijevanje ovom otopinom 1 do 2 puta mjesečno. Dragi prijatelji, ako vam se svidio ovaj savjet, podržite nas lajkom i pretplatom na naš kanal. Besplatno je, a ne zaboravite podijeliti s prijateljima. Hvala vam puno. Pozdrav!